Svaki mjesec sam uplaćivao 50 eura u ETF-ove. Ne jednom, ne dvaput, nego svaki mjesec 20 mjeseci za redom. Danas ću ti pokazati točne brojke, koliko sam uplatio i koliko imam sada. Jedan portfelj je narastao 43%, jedan je nažalost u blagom minusu. Ukupno sam itekako zadovoljan rezultatom, ali već malo detaljniji pogled otkriva još veća iznenađenja. Prije nešto manje od 2 godine postavio sam si jedan cilj. Otvorio sam Genius i počeo sa malim mjesečnim uplatama kupovati ETF-ove. Htio sam na svom primjeru pokazati 2 stvari. Prvo, jako je jednostavno krenuti. I drugo, ne moraš biti bogat da bi investirao. Pa sam aktivirao portfelje u Geniusu i počeo redovito uplaćivati. Ako ne znaš što je Genius, ukratko, to je aplikacija koja ti omogućuje jednostavno ulaganje u ETF-ove. Genius ti cijelu stvar automatizira. Prođeš kratki upitnik, aplikacija odredi tvoj profil rizika i složi ti portfelj. Cijela registracija je potpuno digitalna i gotova za par minuta. Ako želiš više detalja, linkovi na prethodne videe su u opisu. Ja imam 4 portfelja. Svaki ima svoj cilj. Jedan od njih napravio je rezultat koji me potpuno iznenadio. Ali o tome za koji trenutak. Prvi portfelj je ETF Start. Tu Genius automatski bira globalne ETF-ove i rebalansira portfelj umjesto tebe. Kad se sve zbroji, ukupno sam uplatio 1845 eura, a trenutačno stanje je 2000 eura. To je prinos od 8,4%. Ako ideš zbrajati, primijetit ćeš da sam u ovaj portfelju platio nešto više nego u ostale. Razlog je jednostavan. Minimalna početna uplata je tada, prije 20 mjeseci, bila 500 eura. Plus, kad sam prijateljima dijelio svoj referral kod, nagrade za to su sjedale upravo ovdje. Sljedeća 2 ulažu svaki u jedan ETF. S&P 500 je 500 najvećih američkih kompanija i rumunjski dionički indeks BET. U oba sam ukupno platio po 1200 eura. S&P 500 je u plusu 3,4%, ali BET plus 43%. I onda se dogodilo nešto lijepo. Saznao sam da ću postati tata, pa sam otvorio i 4. portfelj samo za Luciju. To je ETF plus kripto i svaki mjesec isto plaćam pomalo, a sve što Lucija dobije za rođendane, blagdane, krštenje ide tamo. Uplatio sam ukupno 1450 eura, a trenutačno stanje je 1392. Prinos je minus 3,9%. Da, Lucija je trenutačno u minusu i to mi uopće ne smeta. Ona ima 18 godina ulaganja ispred sebe i svaki pad je zapravo prilika za jeftiniju kupnju. Znači kad se to sve zbroji, ukupno sam ovih 20 mjeseci uplatio skoro 5700 eura, a trenutačno stanje je 6350. Ukupna zarada je 655 eura ili 11,5%. Ako te zanimaju detalji, datum i uplata, točne brojke po portfelju, sve sam složio u jedan dokument koji možeš skinuti na linku u opisu. I sad moram dodati važan kontekst. Ovaj video namjerno snimam upravo sada, jer su okolnosti na tržištu negativne. Svi znamo što se događa zadnjih tjedana. Najpozitivniji trenutak za moja ulaganja je bio krajem veljače, kada je ukupni prinos bio preko 23%. U međuvremenu se sve nešto korigiralo. Ali baš zato snimam ovaj video, da pokažem da to nije strašno, nego nastavljam po istom planu. Recimo, prošle godine u 4. mjesecu je bio još veći preokret kada su uvedene carine. U roku od 2 mjeseca izgubio sam skoro 20%, ali tada nisam ništa mijenjao, neću ni sada. Baš suprotno, koristim to da Luci uplati mi nešto više. Ali neke stvari imaju odličan rast. Recimo ovaj kanal. Početkom godine sam bio na oko 10.000 pretplatnika i sada 3 mjeseca kasnije evo me na preko 20.000. Vaši komentari, lajkovi i pretplate su ono što me najviše motivira. I ako želiš biti u toku sa svim temama iz osobnih financija, stisni like i pretplati se na kanal ako već nisi. Tebi je potpuno besplatno, a meni znači puno. Hvala ti. I onda kad sam detaljnije počeo analizirati portfelje, jedna stvar me ugodno iznenadila. I ne, čak ne mislim na rumunjski portfelj, nego na ovaj prvi, Genius ETF Start. Zašto? Gle, najčešća opcija kako ljudi ulažu u ETF-ove je da kupe jedan. I najpopularnija opcija je S&P 500 koji, kao što sam već rekao, ulaže u 500 najvećih američkih kompanija. Ali moj Genius ETF Start je za sada bolji. Zaradio sam malo više od 8%, a da sam radio iste uplate na iste datume i kupovao samo S&P 500, bio bi na 6% plusa. Za razliku od kupnje jednog ETF-a,
Posao robosavjetnika je da moj novac rasporedi u više različitih ETF-ova i na različita tržišta. I to ne napravi samo jednom, nego mojom investicijom upravlja cijelo vrijeme. Kako to u praksi funkcionira? Počeo si ulaganje i Genius je složio portfelj. Ok, i onda se nešto na tržištu promijeni. Recimo, zbog toga Europa u nekom trenutku izgleda atraktivnije od Amerike. Genius će tada malo prilagoditi tvoj portfelj. Vjerojatno će smanjiti investicije u američke ETF-ove i povećati investicije u europske. Znači, to nije nepomično ulaganje koje će izgledati isto na početku i na kraju, nego se redovito prilagođava. A što je najbolje, cilj Geniusa ni nije da pobjedi S&P 500. Cilj je da donese sličan rezultat uz manji rizik. Manji rizik zato što si diverzificiran, jer nisi stavio sve na samo jedno tržište. Ali eto, čak i uz to donio je nešto bolji rezultat. I sad dolazimo do možda najvažnijeg dijela ovog videa. Sigurno si misliš da moji rezultati nakon 20 mjeseci nisu zapanjujući. I ne treba biti, jer složeno ukamaćivanje ne radi na kratki rok, ono radi na dugi rok. Pogledaj ovaj primjer. Recimo da ulažeš 50 eura mjesečno i ostvaruješ prinos od 8% godišnje. Nakon 10 godina uplatio si 6.000 eura, a imaš 9.100. Nakon 20 godina uplatio si 12.000 eura, a imaš 29.400. Nakon 40 godina uplatio si 24.000 eura, a imaš 174.500. I sad obrati pažnju na ovo. Ako želiš doći do sličnog iznosa, ali imaš samo 20 godina, a ne 40. Logično je, prepolovilo se vrijeme pa moraš uplaćivati duplo više. Ne, moraš uplaćivati čak 300 eura mjesečno, znači 6 puta više. To ti najbolje govori da je vrijeme najvažniji sastojak, ne iznos, čak ne i odabir pravog portfelja u samom početku, nego vrijeme. Zato je najveća greška koju možeš napraviti čekati. Kreni što prije, skini Genius, iskoristi promo kod ONOVCU prilikom registracije i dobit ćeš 20 eura nagrade u svoj prvi portfelj. Akcija vrijedi do 18.4.2026. a ako se registriraš nakon toga, nagrada će biti 10 eura. Promo kod vrijedi samo za nove korisnike. Ok, skinuo si Genius, iskoristio promo kod i sad moraš odabrati neku od usluga. Otkud krenuti? Iznenađenje, ne od Rumunjske. Iako je taj portfelj napravio daleko najbolji rezultat, uzmi u obzir da je ovo samo dijelić mojih ukupnih ulaganja. Da, Rumunjska i druga regionalna tržišta već godinama rade fenomenalne rezultate, ali ovdje tražimo investicijsku strategiju koja može funkcionirati idućih 20 ili 30 godina. I zato prvi korak tvog investiranja treba biti globalna tržišta. Ako želiš, uvijek možeš malo začiniti i dodati ove pojedinačne investicije. I zato bi izbor za sami početak suzio na ova tri. ETF Start, robo-advisory portfelj koji automatski ulaže u globalne ETF-ove. To je onaj koji ja koristim i koji smo upravo prošli. ETF plus kripto, isto kao ETF Start, ali sa dodatkom par posto Bitcoin ETF-a. To je recimo portfelj koji sam otvorio za Luciju. ETF plus zlato, isto kao ovaj prethodni. ETF portfelj sa dodatkom zlata kao zaštite od inflacije. Kao što vidiš, postoje druge usluge, ali ovo su one s kojima mislim da ti je najbolje početi. Znači, odabereš uslugu, prođeš upitnik i Genius će ti složiti portfelj. Ovi koje ja imam su daleko najrizičniji. Tvoj će možda biti nešto drugačiji, možda ćeš imati nešto investirano u obveznice, ali to je upravo cilj robosavjetnika, da investiciju prilagodi baš tebi. Još jedna važna stvar, minimalna uplata za početak je samo 50 eura. Nakon toga radi što želiš, iako ti savjetujem da nastaviš redovito malo po malo investirati. Možeš uplatiti ili isplatiti kada god hoćeš, bez ikakvih dodatnih troškova. Sve ostale detalje pronađi na geniusapp.com ili pitaj u komentaru. A što ako imaš veću ušteđevinu koju želiš pametno rasporediti? Genius funkcionira i za to. Portfelji se slažu prema tvom profilu rizika bez obzira na iznos. I ako trebaš pomoć kako kombinirati opcije, javi se na genius@intercapital.hr. Ako ti ovaj video bio koristan, stisni like, pretplati se na kanal i podijeli ga s prijateljem koji još uvijek čeka pravi trenutak za početi. Najteži korak u ulaganju nije odabir pravog portfelja, nije ni iznos koji ćeš uplaćivati. Najteži korak je onaj prvi, krenuti. Ja sam krenuo prije 20 mjeseci sa 50 eura. Evo gdje sam danas.